Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u još jedne vijesti Dubrovačke televizije. Evo što vam za danas izdvajamo. Završene 64. Dubrovačke ljetne igre. Dubrovnik uspješno prebrodio nedjeljnu navalu gostiju. Simfonijski orkestar pokreće novi festival. Sinoć je ispred Kneževa dvora upriličena svečana ceremonija zatvaranja 64. Dubrovačkih ljetnih igara, nakon čega su dodijeljene nagrade Orlando. Oko 2000 umjetnika iz cijeloga svijeta uspješno izvelo 143 programa na 29 gradskih lokacija. Suma sumarum je to 47 dana ovogodišnjih 64. Dubrovačkih ljetnih igara, koje su sinoć zatvorene simboličnom ceremonijom puštanja barjaka na slobodu ispred Kneževa dvora. Zatvaranju je prethodio koncert Vivaldi vs. Piazzolla, Godišnja doba nekad i sad, u izvedbi Ivane Bilić-Sviben, Džane Kahriman, Zagrebačkog kvarteta saksofona i Komornog gudačkog orkestra Hrvatske glazbene mladeži pod ravnanjem Pavla Zajceva. Završetkom koncerta proglašeni su pobjednici dodijeljene ovogodišnje nagrade Orlando za najuspješnije ostvarenja u dramskom i glazbenom dijelu festivalskog programa. Ocjenjivački sud za dramske izvedbe jednoglasno je nagradu dodijelio redatelju Zlatku Svibenu za predstavu Unterstadt, nositeljice naslova najbolje predstave hrvatskog glumišta za 2012. godinu. Nagradu Orlando za glazbeni dio festivalskog programa ocjenjivački sud po drugi puta dodijelio sopranistici Dubravki Šeparović-Mušović za nastup na koncertu posvećen Milki Trnini. Drago mi je da je Dubrovnik, da su ljetne igre prepoznale mene kao umjetnicu, da su me u svom vlastitom gradu tako prigrlili i što su me, eto, već drugi put objenčali ovim Orlandom. Igre su pak ove godine pokazale i dokazale kako mogu gradu dati nešto sasvim drugačije, upakirano u jedinstven koncept koji je pulsirao gradom dobar dio ljeta. Prisjećajući se njegovog bogatstva ovom prigodom, ujedno je otvorena i iduća sezona 65. Dubrovačkih ljetnih igara. Ove nedjelje Dubrovnik je bio pod pravom navalom gostiju. 20.000 onih koji su već bili u gradu priključilo se njih 16.000 s kruzera. Gužva na vratima Otpila, gužva na Stradunu, gužva po cijelom gradu. Posljednji kolovoški vikend sa sobom je donio i ogroman broj turista. Trenutno imamo nešto preko 19.000 gostiju u gradu. Imamo naravno i veliki broj gostiju s kruzera. A sa kruzera privezanih u Gruškoj luci iskrcao se gotovo pa jednak broj posjetitelja. Oko 16.000 gosta sa kruzera. Za kuriozitet imamo oko 1600 metara ukupne dužine broda, brodova u Gružu. Vjetrovito vrijeme bilo je razlog što su svi brodovi završili baš u Gružu. Nažalost, radi široka i lošega vremena, lošijega nešto vremena, sidrište u gradu je, ne mogu brodovi voziti tenderima, pa je sve to došlo u Gruž. Nakon iskrcaja većina njih autobusima se uputila u povijesnu jezgru. Tamo su promet regulirali gradski zaposlenici. Jedan od lučih dana koji obično danas ima preko 14.000 gostiju, 6 kruzera i evo nastojimo održati normalnu komunikaciju koliko je to moguće. Ovolika gužva ni turistima nije bila po volji, ali oni su tu ipak većinom stigli na svega par sati ili nekoliko dana, pa su gradske vizure njima vrijedne malo gužvanja. Like sviđa mi se, još bi mi se više sviđalo kada bi gužva bila manja, ali puno ljudi ovo želi vidjeti i to moramo prihvatiti. Puno je ljudi, mislim da bi više uživali kada bi gužva bila manja. No kad već gužva nije mogla biti manja, barem su je gradski zaposlenici dočekali spremni. Ima nekih tu i tamo koji se malo žure na posao, trče i tako, ali ne daj Bože, neki dana se jedna dogodila, tu je negdje pala jedna kineskinja, pa onda se nastojimo da se ne dolazi takvih problema. Jer smo upozoreni da bude što normalnije i što više pod kontrolom i što i jest. A svi koji stižu nakon ove nedjelje mogu odahnuti jer gužve će od danas doista biti manje. Recimo da špica sezone završava ovim vikendom. Pa tako, iako je jučerašnji dan donio ove godine neviđenu navalu gostiju, uz manje usporenja prometa većih gužvi nije bilo, a njegovo ponavljanje nitko ne očekuje, barem ne ove godine. Dan nakon što je grad preživio najveću navalu gosti ove godine, u gradskoj upravi održana je konferencija za medije.
Najveći ovogodišnji dolazak gostiju Dubrovnik ipak je završio bez većih poteškoća, najviše zahvaljujući dobroj koordinaciji gradskih službi s lučkom upravom, turističkim agencijama i prijevoznicima te prometnom policijom. Posebno se njima zahvaljujem, prometnim policajcima i prometnoj policiji ukupno, koji su jučer uspjeli da jučerašnji dan protekne bez nekih posebnih velikih problema. Znači, jučerašnji dan je prošao uz uobičajenu gužvu kako smo viđeni. Iako se i prijašnjih godina znalo događati da u Dubrovnik istog dana pristigne veliki broj gostiju, jučerašnja brojka ipak je bila za pamćenje. Oko 20.000 ljudi je bilo u hotelima, smještaju, znači ono što bavi turistička zajednica, nešto malo manje od 20.000. Oko 16.000 je došlo putnika sa brodovima i oko 6.000 posade. Znači negdje 22.000 ljudi koji je izašao sve sa broda, ali bio je u gradu. To je negdje oko 42.000 ljudi. A toj brojci treba dodati još i broj drugih posjetitelja koji u gradu procjenjuju na 5 do 10.000. No najveći broj njih sišao iz kruzera. U gružu su zrađeni, što mi u pomorstvu rekli, tramaci sa brodovima. Išlo se na sidro, omogućavalo se tim brodovima da što lakše iskrcaju svoje putnike u što kraćem vremenu da ih dovedu do grada. I poslije da ih što lakše određeni brodovi da ih mogu krcati. A na pilama i pločama sve te turiste čekali su spremni gradski službenici koji su se također koordinirali s putničkim agencijama. Na kraju svega pokazalo se kako Dubrovnik ima mogućnost izaći na kraj i s toliko velikim brojem posjetitelja, pa makar i na samo jedan dan. Ovo neka nam bude jedna vodilja da u Dubrovniku se može i primiti i veći broj turista i posebno bi se zahvalio ovdje još i dodatno prometnoj mladeži i dvojicu ovih ljudi koji su čuvali i jedan i drugi ulaz u grad, tako da je to, a drugi su čuvali gore na mostu. Tako jednom riječju, odrađeno je vrhunski. Iako je grad ovu navalu dočekao spreman i pokazao da se to može, ove godine na sreću građana više neće biti potrebe za takvom koordinacijom. Na pilama pločama rijetko ko proći. Dubrovnik već desetljećima privlači investitore sa svih strana svijeta, a ovog puta u izvid situacije u gradu stigla je delegacija s Dalekog istoka. 20 poslovnih ljudi iz Japana na poticaj predstavnika Županijske gospodarske i obrtničke komore našlo se s predstavnicima grada, turističke zajednice te razvojne agencije. Na sastanku su im prezentirani potencijali grada i županije kao i postojeće stanje u gospodarstvu. A hoće li ovaj sastanak uroditi nekim novim investicijama ili savjetima s Dalekog istoka, ostaje za vidjeti. Područje njihovog razmišljanja, odnosno konsultantski način razmišljanja, je iz područja turizma, brodogradnje, tehnike i normalno ulaganja ovdje u naše gospodarske subjekte kao što su hoteli i slično. Mi smo našim kolegama, prijateljima iz Japana predstavili naš grad, našu županiju, naše mogućnosti, turizam prije svega, mogućnosti ulaganja. Malo ih zanima zašto ove godine ima manje japanskih turista, pa smo sad baš razgovarali o tome da je vjerojatno problem i u dolasku koji dugo traje u Dubrovnik jer nemamo direktne linije. Uglavnom, jedna dosta visoka delegacija poslovna koju zanima općenito razvoj posla, razvoj turizma. Tijekom proteklog vikenda dubrovački policijski službenici evidentirali su kazneno djelo krivotvorenja isprava. Naime, kako stoji u policijskom priopćenju, na graničnom prijelazu Karasovići uhićena je 25-godišnja državljanka Kosova, koja je prilikom službene kontrole osobnih dokumenata graničnim službenicima dala krivotvorene. Osim toga, na našem području zabilježeno je 13 prometnih nesreća u kojima je jedna osoba smrtno stradala, a 15 ih je ozlijeđeno. U sklopu 12-dnevne preventivno-represivne akcije alkoholiziranost vozača, koju su također proveli naši policajci, poduzete su 52 represivne mjere, od čega čak 25 zbog vožnje pod utjecajem alkohola. Programom naslovljenim Bijela tama, dubrovački akademik Luko Paljetak ovog je vikenda u Palači Sponza zatvorio ciklus I da te ljubim, a da te čuvam. Akademik, pjesnik, dramatičar, prozaik, prevoditelj, lutkar i jedan od najpoznatijih suvremenih hrvatskih književnika u domovini i inozemstvu, Luko Paljetak s Bijelom tamom završio je program, odnosno koncept u kojem igre surađuju sa Hrvatskim društvom pisaca pod nazivom I da te ljubim, a da te čuvam. Drago mi je što se poezija na taj način otrgnula od pisačeg stola, od knjige, od korica u kojoj je zatvorena i što počinje živjeti nekim drugim, nazovimo to prostornim životom, i na taj način doprijeti može do ljudi. Ujedno to bila i prigodna proslava 70. rođendana ovog velikog umjetnika, uz kojeg se na sceni poput eha Paljetkovih riječi pojavila glumica Marija Šegvić.
Naime, osnovu ove večeri čini moja poema ljubavna pod nazivom Izgubljeno između usana. Ona je dakle ta koja je negdje izgubljena u ovom lijepom poetskom prostoru ove lijepe večeri. Sama glumica otkriva je li bilo teško stati uz bok tako velikog umjetnika. Tako dobre stihove mislim da nije teško recitirati jer su stvarno su prekrasni sami po sebi. Tako da je zapravo moj posao olakšan. I glazba je uz plesni par Bago cjelokupnoj večeri donijela izniman ugođaj. Ako k tome dodate još sjajnu, prelijepu muziku, prebolnu muziku Astora Piazzolle, koju izvodi majstor Marijan Krajina iz Zagreba, jedini čovjek koji svira bandoneon u našoj lijepoj zemlji, onda mislim da će ugođaj biti upotpunjen, odnosno potpun. Ova romantična fuzija proze i poezije publiku je duševno nahranila, uvodeći ih u neke nove stihove koji se tek trebaju roditi u idućim mjesecima i godinama pred nama. Nakon završetka Dubrovačkih ljetnih igara, niz kvalitetnih glazbenih događanja nastavit će Dubrovački simfonijski orkestar festivalom Dubrovnik upozno ljeto. Od 27. kolovoza do 20. rujna Dubrovački simfonijski orkestar nastavlja s programom klasične glazbe unutar gradskih mira, organizirajući 13 koncerata koji će se održati u akustički jedinstvenom ambijentu Kneževa dvora. Naći će se tu i koncerti komorne glazbe te recitali, a prvi od njih na programu je već sutra. Koncert u povodu održavanja prvog koncerta sa jednim austrijskim dirigentom, to je bilo prije 60 točno godina, a tada je orkestrom dirigirao Karl Randolph, tadašnji dirigent orkestra Radio Graca. Također na ovome koncertu je ovaj put austrijski dirigent, to je maestro Christoph Campestrini. Radi se o dirigentu koji je radio s Bečkom i Njujorškom filharmonijom, a osim njega gost ovog festivala je i pijanist iz SAD-a James Dick, koji će po prvi puta surađivati s vrsnim dubrovačkim glazbenicima. Na ovim koncertima uglavnom solisti će biti sve dobitnici međunarodnih nagrada na natjecanjima, više Dubrovčana, kvalitetnih umjetnika. Našao se tu i recital humanitarnog karaktera pijanistice Naire Asatrian, koji nosi naziv Naira za distrofičare. U gradu ima njih 200, znači članova te udruge bolesnih s posebnim invaliditetom, a u županiji se zajedno 400. Osim mezzosopranistice Dubravke Mušović-Šeparović te klarinistice Marije Pavlović, ovaj festival glazbeno će krasiti dubrovački violinisti Marin Maras, Đana Kahriman, zatim violist Šimun Končiš te klaviristica Marija Gracio. Ove godine neobično mi je drago da ću moći izvesti jedan koncert koji se jako dugo ili gotovo nikako nije izvodio u Dubrovniku, a to je Ravelov G-dur koncert. Osim koncerata simfonijske glazbe održat će se i oni komornih sastava i dubrovačkog gitarskog trija. Svirat ću prvo 5. rujna sa gospođom Katjom Markotić, našom poznatom mezzosopranisticom, gdje ćemo izvesti jedan program od Hrvatske pa preko italijanskog točenta, francuske do španjolskog repertoara. I drugi koncert će biti 9. rujna, što mi je posebno drago da ću sa svojim dubrovačkim gitarskim triom obilježiti 20 godina našeg prvog koncerta. Umjetnici će tako izvedbom poznatih dijela, ali i onih hrvatskih skladatelja, zasigurno ponuditi vrhunski doživljaj glazbe, ali i pridonijeti promociji našeg grada kao međunarodne destinacije kulturnog turizma. Sutra nas očekuje i dalje promjenjivo vrijeme. Kiše i grmljavine očekuju se već od noći prema jutru, a većinom od sredine dana. Zapuhat će umjereno i jako jugo. Jutarnja temperatura će biti od 16 do 22, a najviša dnevna između 21 i 26 stupnjeva Celzijevih. Prema posljednjim mjerenjima temperatura mora iznosi 25 stupnjeva. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Do sutra, lijep pozdrav!